Evo, ako možemo onda početi, premijer Plenković dat će izjavu u povodu pokušaja ulaska vojske Republike Srbije u Hrvatsku. Jeste svi? Jasno. Ok, dobro. Evo, da obavijestimo hrvatsku javnost događajima koji su se dogodili danas, dakle jutros negdje oko 6 sati i 30 minuta. Hrvatska policija je na graničnom prijelazu Bajakovo spriječila ulazak 11 pripadnika vojske Srbije na teritoriji Republike Hrvatske. Riječ je o pokušaju dolaska u Republiku Hrvatsku, ne najavljenog, neprijavljenog, nedogovorenog, kako bi u odorama vojske Srbije boravili na području Jasenovca. Riječ je o pokušaju koji nije imao očito komemorativni karakter, kao što bi to trebalo biti, sa respektom prema žrtvama i pijetetom, već sa očito namjeravanom provokacijom i ciljem izazivanja incidenta. Takva praksa je protivna međunarodnome pravu, za nas je kao državu neprihvatljiva i mi je najoštrije osuđujemo. Hrvatski građani trebaju znati da hrvatska vlada, sve njene institucije štite naš pravni poredak i ne dopuštaju ovakve provokacije, te da institucije Republike Hrvatske su djelovale učinkovito i razotkrile ovaj pokušaj praktički provociranja i incidenta. Gledajte, ovih Vulinovih 11 koji su htjeli doći u Hrvatsku, očito je zaboravilo maksimu Dušana Kovačevića i rečenicu Pavla Vujisića, propisi su propisi, bilo bi dobro da poštuju propise, da poštuju međunarodno pravo, da ne rade akte koji su očita djela provokacije i kršenja međunarodnog prava. Sve ostalo je klasična vježba politikanstva i dizanja tenzija između Hrvatske i Srbije. Mi smo tu priču od njih već puno puta čuli, ni jednom nasjeli, vodimo ozbiljnu politiku kao članice Europske unije i NATO-a, poštujemo prava manjina u Republici Hrvatskoj, uključujući i srpsku manjinu. Očekujemo isto tako da država Srbija s respektom tretira Republiku Hrvatsku. Niti je posao predsjednika vlade, niti ministra da radi posao hrvatske policije. Hrvatska policija, kao što ste vidjeli, a kasnije sud, djelovala učinkovito i onako kao što institucije trebaju djelovati i raditi. A ove njegove izjave su apsolutno na tragu svega onoga što od njega cijelo ovo vrijeme slušamo, to je jedna velika praznina vaša. Hvala. Hvala. Hvala vam lijepa. Hvala. Možeš slobodno tu otići.